Ovoga tjedna trenira s novim boćama. Sve je isto, ali sad ih treba umekšati i prilagoditi nekako moje igri. Nove licencirane boće koristit će na velikom natjecanju već od ponedjeljka. Dora se naime sprema za svoj novi sportski i životni test. Svjetsko natjecanje u Brazilu. Idem na svjetski kup kojim sam se plasirala na temelju isto europskog prvenstva u Brazilu, Rio de Janeiro. U Brazil putuje s još tri sportaše iz Hrvatske paraolimpijske reprezentacije u kategoriji boćanje za osobe s invaliditetom. Na to ju je natjecanje između ostaloga doveo fantastičan rezultat koji je ostvarila početkom mjeseca, zlatna medalja na međunarodnom natjecanju u Zagrebu. Na rezultat su posebno ponosni njezini suigrači i prijatelji iz kluba Dan. Pratili smo je preko YouTube kanala. Stvarno bila je dobra i zaslužila je pobjedu i stvarno naravno da smo si navijali za nju, ali smo jako ponosni na nju zato što se stvarno jako trudi i nema snijeg, kiša, led, da sjekire padaju, trening se mora odraditi, nema toga, nema zapošavanja. Boćanje za osobe s invaliditetom podijeljeno je po kategorijama. Dora je u BC1 kategoriji za osobe s cerebralnom paralizom u kojemu boću igraču dodaje asistent. Iza nje su treninzi, disciplina, pa onda i rezultati. Obično ljudi misle da kao oni ovdje bacaju neke loptice pa približavaju, ali to je sport kojim se jednaka pravila nema osoba s invaliditetom, pa će ti se malo oprostiti. Tamo smo svi jednaki, svi smo osobe s invaliditetom sa različitim oštećenjima. Sudac postoji koji mora biti strog i pravedan i to je to. Na sva ova natjecanja Dora odlazi s jednim višim ciljem. Jer u ovoj godini prikupljam bodove kako bi mogla se sljedeće godine ići na europsko prvenstvo. A iza svega stoji cilj koji je Dori ujedno i životni san. Sljedeće evo dvije godine skupljam bodove na svim natjecanjima kako bi mogla ići na paraolimpijske igre. U međuvremenu Dora je postala i vrhunska sportašica osoba s invaliditetom druge kategorije, a to je službeno odobrio Hrvatski paraolimpijski odbor. Koliko je moguće pomaknuti granice koje često nameće društvo, no i vlastite životne okolnosti, Dora je iskušala puno puta. Sljedeća stepenica joj je u sportu svjetsko natjecanje u Brazilu, a bez obzira na rezultat, sve što je se posljednjih mjeseci dogodilo, već je veliki životni uspjeh o kakvom je donedavno mogla samo sanjati.